U organizaciji Ministarstva turizma i sporta u Hrvatskoj se od 23. do 30. rujna održava Europski tjedan sporta. Riječ je o inicijativi Europske komisije koja se u isto vrijeme provodi u svim zemljama Europske unije. Osnovni cilj projekta je potaknuti što veći broj ljudi na bavljenje tjelesnom aktivnošću, približiti im sport te ih upoznati s prednostima koje tjelesna aktivnost ima za zdravlje i kvalitetu života. 9. put za redom, Europski tjedan sporta počinje diljem Europske unije, tako i u Zagrebu. Cilj nam je da se uključi što veći broj građana, rekreativaca, dakle da je sport i tjelesna aktivnost budu dostupni svima. Drago nam je da se od početka oko 250.000 građana priključilo i da se bave što više i više sportskom aktivnosti. A mi kao vlada nastavljamo i dalje ulagati u sport. Za sada kad pogledamo proračun, skoro trostruko povećanje, znači 3 puta veće povećanje za sam proračun sporta nego što je to bilo 2016. godine. Ministrica turizma i sporta istaknula je kako je za funkcioniranje sustava sporta zaslužna kvalitetna suradnja svih sportskih institucija. Ja bih prvo rekla i zahvala se svojim suradnicima. Imam jako dobre suradnike i u sustavu turizma, ali i u sustavu sporta. To je prvenstveno su moji i državni tajnici, ali i Hrvatski olimpijski odbor sa predsjednikom i glavnim tajnikom koji su jako dobri partneri, ja bih rekla i izvanredni partneri koji nam pomažu isto da sustav sporta je ovakav kakav je i da radimo na poboljšanju sustava sporta zajedno. Koliko je važno baviti se sportom i tjelesnom aktivnošću, istaknuli su bivši sportaši, budući sportaši i posebno zdravstveni djelatnici. Pa evo, mi se uobičajeno pridružujemo ovakvim akcijama, pa smo i danas se pridružili da podržimo promicanje i sporta i rekreacije u našoj populaciji, s obzirom da pokazatelji nam nisu najsjajniji, s godinama su nešto bolji. Ali mi nastojimo aktivirati na ovaj način naše građane da se što više bave tjelesnom aktivnošću i sportom. Danas smo ovdje, pružamo uslugu mjerenja krvnog tlaka i analiza tjelesne mase, znači osim što ljudi mogu saznati svoju tjelesnu težinu, mogu saznati i sastav svog tijela, koliko ima mišićnog masnog tkiva, koliko vode u organizmu i dajemo sve zdravstvene preporuke vezano i za tjelesnu aktivnost, ali i za zdravlje općenito. Ujedno želimo, osim sporta, propagirati ovu običajnu tjelesnu aktivnost, ono što mi kažemo, hodanje, vožnja biciklom, rad u vrtu. Znači, jedno je sport, a drugo je tjelesna aktivnost, to ljudi nekad znaju malo pobrkati, jel? Važno je da, naše tijelo je stvoreno za pokret i važno je da smo u pokretu, pa ako to nije neka organizirana tjelesna aktivnost, onda i da se došeta do ovog trga, doveze se biciklom, kad smo na poslu da hodamo između ureda, ne da sjedimo cijeli dan. Inače, tjelesna aktivnost je jedan od visoko zaštitnih čimbenika za zdravlje. Nju mi preporučujemo kao preventivni čimbenik, ali koristi se zapravo i u liječenju nekih stanja i bolesti. I iznimno je važno spomenuti da je ona jako važna i za mentalno zdravlje. Ne samo za fizičko, mi ne dijelimo fizičko i psihičko zdravlje, naravno to je cjelina, ali izrazito je važna i za psihičko zdravlje. Europski tjedan sporta se dakle već 9. godinu održava na razini Europske unije, na razini, ja bih rekla, cijele Europe. Hvale vrijedan projekt koji za cilj ima dakle promociju bavljenja sportom, tjelesnom aktivnošću i odnosno osvještavanja šire javnosti o svim dobrobitima koje sport nosi društvu u cjelini. I bez obzira, dakle, potiče da se bave, bez obzira na sve različitosti, bez obzira na dob, spol, na fizičke predispozicije, da se osvijesti činjenica koliko je sport važan i vrijedan svima. I ja se krećem možda više u krugu ljudi koji su aktivni i koji se bave nekakvom vrstom tjelesnog vježbanja. Međutim, statistike koje sam imala prilike vidjeti i koje je naše nadležno ministarstvo za područje sporta objavilo su, ja mislim, za Hrvatsku poražavajuće i da su ovakve aktivnosti više nego potrebne. Mislim da bi ovakvih stvari trebalo puno, puno, puno više organizirati. Ovaj, znači, Europski tjedan sporta, prilika da se ovo pokaže, da bi se malo više mogli uključiti u sport. Krenut ću iz svog osobnog iskustva. Doduše, ja sam, znači, 97. sam stradala,
Danas je to puno, puno drugačije u pozitivnom smislu, naravno, ali krenut ću iz svog osobnog iskustva. Naime, ja sam kao rukometašica htjela se baviti i nakon stradavanja sportom. Možda ne profesionalno, nego nešto rekreativno, nigdje nije bilo ničega, nigdje nisam imala nekakvu informaciju. Danas je to puno drugačije, no smatram da uvijek može bolje. Znači, udruge invalida, razno razna društva gdje mogu naći informaciju o tome gdje se može možda rekreativno, evo u mom slučaju možda i profesionalno baviti sportom. Možda ljudi ni ne znaju koliko sportova postoji kod nas invalida. Eto, pa da se informiraju po klubovima, po društvenim udrugama, kao što sam već i rekla. Evo, opet moje osobno iskustvo. Ja vjerujem da toliko ne treniram i vježbam da bi bila u puno goroj situaciji. Evo, nakon 25 godina što sam u kolicima, bila bi u puno goroj zdravstvenoj, fizičkoj situaciji nego što jesam danas. Kao predstavnik Olimpijskog odbora za rekreativni sport, normalno cilj nam je preneti olimpijski duh na djecu i na obitelj, da jednostavno djeca nauče šta je sport. Da je sport je ljubav, sport je zajedništvo, sport je jednostavno nešto bez čega ne možemo živjeti, između ostalo način života. Tako da promoviramo, evo, ne samo na Europskom tjednu sporta, nego općenito u Hrvatskoj potičemo klince općenito da se počnu baviti sportom. Nogomet je trenutno najpopularniji sport općenito u svijetu, ali zato je nama cilj između ostalog da populariziramo sve ostale sportove. To je odbojka, košarka, rukomet, nogomet, između ostalog taekwondo, sportovi gdje imamo vrhunske rezultate od juda, od Barbare Matić, od Đerekice, od braće Sinković koji su veslači, da se napravi segmenti tih manje kao recimo popularnijih sportova, ali da između ostalog djecu uključimo, što je dobra priča u svemu tome što je Mali sam rekao. On je otišao u individualni sport, poslije te grupne sportove, tako da ovo nam je jedan fenomenalan način što individualni, što grupni sportova, da djecu jednostavno uključimo i da vidimo da li je neko za individualni, možda neko za grupni sport. Mi jednostavno ne trebamo ići iz krajnosti u krajnost, treba jednostavno živjeti svakim danom punim plućima, trebamo malo pripaziti na prehranu, ubaciti oblik kretanja, izregulirati svoj san i jednostavno uživati u tome što radimo. Ne trebamo se bojati živjeti po nekim šablonama, trebamo jednostavno onako, ovo je poanta kretanja, da jednostavno produžimo svoj život, a između ostalog odličan način da izbacimo stres koji nas svakodnevno okružuje. Pa ovdje trenutno evo radimo analizu tjelesnog sastava, dakle to je analiza koja nam može reći da li mi imamo normalnu tjelesnu težinu, da li imamo prekomjernu tjelesnu težinu, koliko nam je postotak masnog tkiva, koliko nam je visceralna mast, koliko nam je mišićno tkivo itd. Na osnovu tih pokazatelja mi možemo čovjeku savjetovati recimo adekvatnu tjelesnu aktivnost ako je osoba ima prekomjernu tjelesnu težinu ili debljinu. Znamo da tjelesna aktivnost može utjecati sa pravilnom prehranom na to da mi tu tjelesnu težinu i parametre oko tjelesne težine dovedemo u normalu, pa onda mi ljude savjetujemo kojim sadržajem su za njih dobri, koga bi trebalo biti učestalost vježbanja, trajanje vježbanja, intenzitet aktivnosti itd. Dakle, mi ovdje na licu mjesta radimo analizu tjelesnog sastava, no međutim svi građani koji su zainteresirani mogu doći u Nastavni zavod za javno zdravstvo dr. Andija Štampar. U službi za javno zdravstvo imamo savjetovalište, mogu se javiti na broj telefona 4696168 i naručiti se za analizu tjelesnog sastava koja je besplatna. Svaka osoba je sposobna za određenu vrstu tjelesne aktivnosti. Ja sam Martina. Ja sam Antonija. I evo i ove godine kao i svake i Hrvatska lutrija slavi Europski tjedan sporta. Naglasili bi svakako da i Hrvatska lutrija podržava svaku aktivnost vezanu za sport. Tako je, i ovim putem želimo obavijestiti roditelje i odrasle da djecu ne uključuju u stvari na igre na sreću, već u sport. Došli smo predstaviti dio sportske dijagnostike koju radimo na Kineziološkom fakultetu. Imamo, znači, mjerenje visine skoka i mjerenje brzine reakcije i također se može izmjeriti stisak šake. Uključili smo se ovu manifestaciju jer smatramo da je jako bitno istaknuti važnost kretanja i općenito zdravog načina života. Ipak Kineziološki fakultet mislimo da se ovdje jako dobro uklapa i ističe i pohvaljujemo ovu akciju Ministarstva turizma i sporta što su ovako nešto organizirali. Ja sam Lana, idem u osnovnu školu Pantovčak i treniram boks na judo. Za judo ne znam da se znam obraniti, a i idem na puno natjecanja, jedan mi je sljedeću subotu. Treniram već 6 godina i moj brat isto je moj uzor. Ja sam Noa, imam 6,5 godina, idem u školu i jako volim igrati nogomet.
Ja sam Bojana, imam 8 godina, idem u 3. razred i treniram nogomet u Gimki. Ministrica Brnjac istaknula je kako država planira nova ulaganja u sport. Pa ja bih čestitila našim svim sportašcima i sportašima i nastavit ćemo ih i dalje podupirati i stajati iza svih naših sportašica i sportaša.